Pozdrav svima, evo danas ću napraviti jednu recenziju aplikacije od domaćih developera. To je aplikacija Trackbot, to je znači aplikacija pomoću koje možete pratiti svoje neke sportske aktivnosti kao što su znači trčanje, rolanje, vožnja biciklom i slično. Ja sam neki dan malo isprobao, vozio sam se biciklom pa ću vam pokazati biti kako to funkcionira. Znači ovdje možemo sad krenuti neku novu vježbu, znači novu vožnju bicikla. Sad on znači traži signale, znači on vam u biti cijelo vrijeme bilježi vaš put, brzinu i slično i onda znači možete kasnije koliko ste prešli, udaljenost, brzinu i slično. Ovo nećemo sad znači gledati. Idem sad znači pokazati ovo što sam bio, znači vozio se, ovdje vidite znači prosječnu brzinu, maksimalnu brzinu, koliko sam prešao, koliko mi je trebalo vremena. Možete znači ići po ovom grafikonu i znači tu vidite znači koliko ste išli na sat, koja je to duljina koju ste već prešli i na kojoj ste nadmorskoj visini bili. Također možete znači pogledati na kartu, točno vidite znači rutu koju ste prošli od početka do kraja. Znači aplikacija ovako dosta jednostavna, nije komplicirana, mislim da savršena, znači ona u pozadini radi i vi jednostavno svoje vježbe tu možete pregledavati. Tako, imate tu postavke, neke znači možete standardno promijeniti, znači da možete imati kilometre ili milje i slično. Znači aplikacija je dosta dobra i evo developer je bio jako dobar pa je dao 4 promo koda, pa prvi 4 komentara, najjednostavnije da nemamo kasnije objavu ovo ono, najjednostavnije da znači prva 4 komentara o svoje promo kod i znači požurite. Pozdrav!